Hrvatska je sve radila po osnovu dogovora Tuđmana i Izetbegovića, tvrdi danas hrvatski premijer Andrej Plenković, komentarišući prijave koje je MUP Srpske podnio protiv 16 hrvatskih generala zbog ratnih zločina na području BiH. Nakon Orašja suočavanje Hrvatske sa zločinima koje su učinili na teritoriji druge države tek je počelo. MUP Republike Srpske pravosuđu BiH uputio je brojne izvještaje o zločinima koji su regularne hrvatske snage počinile na području BiH. U njima su i prijave protiv hrvatskih generala, uključujući Antu Gotovinu i aktuelnog ministra odbrane Hrvatske Damira Krstičevića. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je od 1996. godine do 2010. godine podnijelo 10 izvještaja za ratne zločine koji su počinjeni nad civilnim stanovništvom. Slučaj Orašje samo je početak, zbog čega je Hrvatska kao nikad do sada digla svoj glas dovodeći u vezu hapšenje oficira i vojnika HVO-a sa ugrožavanjem vitalnog nacionalnog interesa Hrvatskog korpusa u BiH. Ja sam ponosan na djelovanje svoje, na djelovanje pripadnika 4. gardijske brigade, na ove naše operacije u Bosni i Hercegovini. To nije bilo neočekivano, ako je poznato da je prošle godine hrvatska vlada zabranila pristup arhivi i dokumentima o HVO-u Posavina tužiocima iz BiH. Da li Hrvatska kao država, odnosno vlada koja donese takav zaključak, štiti ratne zločince? Dokumentacija do koje su tužioci došli 2014. vodila je do komandne odgovornosti za zločine u Posavini pripadnika Hrvatske vojske, pa je čini se to bio razlog zašto su godinu dana poslije stavili embargo na arhivu. O umješanosti oružanih snaga Hrvatske svjedoče neki njeni pukovnici, ali i pripadnici HVO-a. Zapovjedna crta je bila jedina. Znači sve postupke koje je izveo HVO na području Orašja vi ste direktno zapovjedili? Točno. Ovo HVO ne amnestira od odgovornosti za zločine, ali mnogo govori o ulozi hrvatske vojske u ratu u BiH. Hapšenja su krenula, ali čini se suviše kasno, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji tvrdi da je tužilaštvo BiH pod političkim pritiskom. To govori samo o tome koliko smo bili godinama unazad u pravu kada smo tražili da se zločine na Srbima procesuiraju. U tužilaštvu BiH od 2006. postoji predmet koji sadrži ova, ali i druga svjedočenja o zločinima nad srpskim civilima u Orašju i cijeloj Posavini. Međutim, istraga je mirovala dok nadležni tužilac nije dobio dozvolu za ulazak u arhiv Hrvatske.